Hvala Isuse Marija, dobar dan poštovani gledatelji, dobrodošli u Radosnu vijest. Dan je Gospodnji, svetkovina duhova ili pedesetnica, rođendan žive Kristove crkve, svih nas vjernika. Radosnu vijest danas na posebno svečan način dijelimo s našim gostom. Meni je osobita čast u studiju pozdraviti prečasnog doktora Stjepana Radića, rektora Bogoslovnog sjemeništa i profesora na Katoličkom bogoslovnom fakultetu u Đakovu. Hvala Isuse Marija, profesore, dobro nam došli. Uvijek je hvaljen, srdačan pozdrav vama i vašim cijenjenim gledateljima. Evo kako rekao smo u uvodu, pedesetnica ili duhovi, sretan nam rođendan. Čitamo u Evanđelju danas o duhu kojega nam šalje Isus, branitelj, duh sveti koga će otac poslati u moje ime, poučavat će vas o svemu i dozivati vam u pamet sve što vam ja rekoh. Što se zapravo dogodilo na duhove u Isusovo doba, a što se evo događa u današnje vrijeme? Duhovi ili pedesetnica je jedan osobit blagdan, odnosno svetkovina u Katoličkoj crkvi za ili pri kojoj možemo reći da je rođena sama crkva. Isus na taj dan, tako reći, šalje svoje apostole, ali na takav način da ih osnažuje Duhom Svetim. Upravo je to poanta i vezano uz današnju crkvu, da mi vjerujemo, ali rekao bih i uvjereni smo je, unatoč svim krizama koje ona trpi, da ju vodi sam Duh Sveti. U svojevrsnoj, možemo reći, teološkoj koncepciji, odnosno kršćanskoj simbolici, kako se to često zna i izraziti, Bog Otac predstavlja stvaratelja, Bog Sin, Isus Krist, predstavlja otkupitelja, dok Duh Sveti predstavlja posvetitelja. U tom vidu posvećenja i poslanja, Isus, kako rekao smo, šalje svoje učenike i na taj način se zapravo rađa sama crkva. To je onaj jeli sukus, tako reći, i naj sržnije što možemo reći u današnjem blagdanu. Kad kažemo da je rođendan crkve, znači rođendan žive Kristove crkve koji smo zapravo svi mi vjernici, što to znači? Znači da mi svi danas slavimo praktično rođendan. Bravo, govoreći upravo u simboličkom smislu riječi. Rođendan crkve, rođendan svećeništva na Veliki četvrtak, vezano uz same apostole, također se ističe jedna snažna simbolika, tako reći, ucijepljenosti u crkvu. Crkveni dokumenti tumače da smo zapravo svi mi živo kamenje ugrađeni u građevinu crkve i samim time prema Pavlovskom pologu, možemo tako reći, predstavljamo upravo to, živu crkvu koja, kako rekao smo, živi upravo u poslanju Isusa Krista, ali u snazi Duha Svetog. Bez duha ne bi bilo crkve, ne bi bilo svega onog što crkvu čini osim, jeli kako rekoh, sami nas kršćana, krštenih i posvećenih udova. A to su prije svega darovi Duha Svetoga o kojima također možemo govoriti, u kojima se potvrđuje svaki kršćanin u svojoj osobitosti, u svojoj jedinstvenosti. Svi nekako težimo upravo za tom dimenzijom darova u onom, rekao bih, opće ljudskom smislu. Međutim, to nadilazi onu dimenziju biti sposoban, biti inteligentan, biti mudar, nego sve u jednom, tako reći, ali na jedan uistinu duhovan, cjelovit, svet način. Isus dakle šalje svoje učenike, apostole, neka idu po svom svijetu i svjedoče istinu i šire njegovu riječ. I danas se Gospodin na neki način poziva i šalje mnoge mladiće i djevojke kao redovnike, redovnice, svećenike. No, odaziv je sve slabiji. Što mislite, zašto je to tako? Evo, sa temi duhova došli smo na temu poziva. Mi vjerujemo da Bog poziva svakog krštenika i zapravo da je svaki čovjek rođen s jednim smislom i ciljem vlastitog života. Ma kakav on bio. Taj smisao je, ako čovjek ne promišlja na onaj dublji način, teže otkriti. Dakle, da je uistinu i doslovno izabran. Zašto je manje duhovnih zvanja? Različiti su uzroci i okolnosti. Ponajprije dinamika svijeta kao takvog koji nudi drugačije elemente i načine ostvarenja. Pri čemu, rekao bih isto tako, vlada jedna pomalo protivna klima vezano uz uopće, ne bih rekao samo i konstatirao crkvu, nego i zdravu duhovnost kao takovu. Tko danas želi biti produhovljen? Tko danas želi imati jednu cjelovitost u pogledu svakodnevnog življenja? Tko danas na kraju krajeva sebe
na istinski način želi okarakterizirati kao kršćanin. U tom smislu došli smo do prvog razloga, a to je upravo taj vid kojeg evo i mi, budući da ste evo naveli da predajem na Katoličkom bogoslovnom fakultetu, predajem filozofiju. I često u studentima znam postaviti samu temu i nje se dotaći, a to je takozvana postmoderna, koja zapravo sama naučava ne samo u religiji, nego i u znanosti, i u kulturi, i u umjetnosti. Nema ničeg stalnog, nema ničeg postojanog. Sve je, ali apsolutno sve, podložno promjeni. Promjeni to na takav način da smo mi ti koji se postavljamo u tom odabiru. U tom pogledu ne želimo kriviti svijet. Svijet je takav kakav jest. Niti je bolji, niti lošiji od onog prošlog svijeta i onih prošlih vremena. Međutim, kako rekoh, sama klima u kojoj mladim ljudima se često postavljaju krivi uzori, pomalo krive slike duhovnosti i crkve, jest uzrok, jedno nepoznavanje što ih to tamo čeka, bilo na fakultetima ili teološkim fakultetima, bilo u bogoslovnim sjemeništima. To je upravo jedan od uzroka zašto je manje zvanja. Da, i to u Srbiji se primijetiti u bogoslovnom sjemeništu prema najnovim podacima prepolovio se broj u odnosu na nekad prijašnjih možda 10 godina kad ih je bilo 50-ak, sad ih ima 20 i nešto tako. Dakle, znatno manje. Lijepo ste informirani, hvala lijepo. Upravo to, nekih 27 zajedno s đakonima. Je li nam je bogoslova, da, 22 računajmo tako, je li samih bogoslova do 5. godine. 18 je bogoslova za našu nadbiskupiju, a dok su 2 za subotičku, a 2 za srijemsku. Jeli, odnosno, sve ukupno računamo u tom smislu samih bogoslova je 20 jeli, i dvojica, dok postoje bogoslovi koji su na pauzi, ali se računaju također da će se vratiti. Oni koji su dakle pitomci kandidati za presbiterije. Pitomci kandidati za svećeništvo, njih nazivamo bogoslovi bogoslovnog sjemeništa, koji odmah ulaze kao kandidati jedne od biskupija. Osim njih, jasno, postoji takozvani studentice i studenti laici koji studiraju teologiju, ne želeći postajati niti časne sestre, niti pak svećenici. Mi čak imamo jedan takozvani dom za studente teologije. Evo i tu jedan poziv upućujem svim, tako reći, zainteresiranim. Teologija je također lijepa znanost. Daje i jednu teška, širinu, kažu isto. Relativno teška, svakako zapravo kao jedan prosječni humanistički studij poput filozofije koju mi imamo prve 2 godine, psihologije, ne znam, socijalnog rada i slično. Evo u tom kontekstu je li težine je zapravo i teologija. Zašto je redovništvo možda privlačnije nego djeca izvansko svećeništvo? Evo, lijepo ste u intervju za najnoviji broj Vjesnika rekli kako je potrebno dobro razlučiti duhove po tom pitanju. Dobro, uistinu je potrebno je dobro razlučiti duhove vezano uz motive s kojim osoba dolazi bogoslovno sjemenište. Oni nikad ne mogu biti u potpunosti jasni, to je više nego razumljivo. Međutim, vezano uz tu dimenziju tko je za što pa i u samoj crkvi. To je na neki način naš zadatak ljudima, mladim ili ljudima, predložiti što bi za njih bilo bolje. Da li u dijecezanskom svećeništvu ili redovništvu. Dijecezansko svećeništvo ili svećenici jesu oni koji će biti poslani na rad na župe ili pak takozvane jeli, na biskupijske centralne ustanove, dok su redovnici svih one koji žive u jednom od oblika zajednica, kao što su primjerice Franjevci, Dominikanci, Isusovci, iako žive u družbi i slično. U tom pogledu, kad govorimo o redovništvu, zašto je ono privlačnije, a na zapadu je takav trend da se u redovništvo javljaju zanimljivo stariji muškarci i žene koji imaju redovito već jedan poziv, želeći doći u jedan smiraj. Sigurno, i zbog tog sam naveo da je dobro razlučiti duhove, redovništvo ne smije, kao niti svećeništvo, biti nekakav bijeg, pa niti bijeg od svijeta, nego slobodna i razumska odluka. Niti utočište u nekoj sigurnosti u egzistencijalnom smislu. Upravo to, egzistencijalnom smislu. Da ne mislim čak samo ni materijalnom, nego bijeg, jedno teško razočaranje ili slično. U tom pogledu, iako može biti ovaj ili onaj motiv tu uključen, ali govorim o onom glavnom temeljnom motivu i odluci radi koje se neki čovjek predaje na taj put. Čovjek ili djevojka ili mladić. To razočivanje duhova je li i u tom pomaže Duh Sveti.
To je krucijalno i ovdje ponovno vratiti tu temu u onom više sad ne samo tako reći opće crkvenom smislu, nego osobnom, individualnom, da bismo mogli donositi svakodnevno odluke na zaista jedan temeljit i racionalan način, da se zbog njih ne bismo kajali, da bismo molili za mudrost, postojanost, razboritost u nastupu, ali pogotovo kad se radi o temeljnim odlukama. Tu je, kako rekoh, Duh Sveti jeli ključna božanska osoba. Nema dugo da ste evo na čelu Bogoslovnog Sjemeništa, novi ste rektor. Vjerujem da su vas dočekalo puno izazova, jedan je upravo ovaj manji broj bogoslova. Što je vaše vodstvo i članovi nadbiskupijskog dijela za zvanja čine i planiraju još učiniti kako bi evo ohrabili možda mladiće da se jave u Sjemeništa, da krenu putem svećeništva? Svakako od svih projekata tako reći koje činimo, bilo na biskupijskoj, bilo na bogoslovskoj razini, tu je važna jako dobra suradnja između župa i takozvane centrale, to je na biskupije Bogoslovno Sjemenište. Samim time organiziran je lanac molitvenih zajednica za duhovna zvanja, pri čemu evo ovdje i u Brodu i pohvaljujem župnike koji su mi se javili da bi primjerice konkretne osobe molile za konkretne bogoslove. To u ovom slučaju može izgledati pomalo i pobožno, nešto strano u ovom svijetu, ali s druge strane, ja uvijek ističem da kršćanstvo nije mlaka religija, da kršćanstvo nije u sebi nešto varijabilno, nego jednostavno snaga. Ali u istinu snaga, mirnoća koja uključuje tu snagu za svakodnevni život, pa i ovdje, kada rekoh, jeli, i povezak to s molitvom za duhovna zvanja. Molitva čini čuda, u to vjerujemo. U tom pogledu je li postoji taj molitveni lanac, postoji različiti materijali kao što je na biskupijska molitva za duhovna zvanja koju župne zajednice mole nakon nedeljnih euharistijskih slavlja. U tom smislu mi imamo i našeg povjerenika, velečasnog Šimića, zaduženog upravo za promociju duhovnih zvanja, a primijetili su također i župnici da su bivši, dakle prošli poglavari, a i mi sada u novoj jeli konstelaciji, to jest strukturi, često odlazili na župe i odlazimo još uvijek na takozvane akcije za Sjemenište ili, kako mi volimo latinski, ili akcio pastoralis. Vodimo bogoslove, oni imaju svjedočanstva, vodimo takozvani uži zbor bogoslova, pri čemu se oni predstavljaju u tom tako reći glazbenom smislu, predstavljaju, nije to koncert, nego jednostavno animiraju misna slavlja. I na taj način pokazuju da su svemu zaista normalni mladići, ali istovremeno i kreativni i sposobni, oduševljeni za jedan vid života. To su oni elementi jeli, na kojima se uistinu intenzivno radi i vjerujte, evo zadnji događaj ili zadnji događaji na koji smo bili jesu nadbiskupijski susret invalida koji se baš održava ovdje u Slavonskom Brodu, pri čemu je s velečasnim Krešimirom Čuturom, vicerektorom, išla jedna grupa bogoslova, a ja sam drugu grupu vodio u Aljmaš gdje je bilo otvorenje nove kuće Čanakola jeli, gdje se liječe ovisnici o drogama. Biskup Hranić je bio i na jednoj prijepodne i na drugoj poslijepodne. I tu, dakle, samo prisustvo pokazuje tu dimenziju svoje vrsne poletnosti, kako s naše strane, tako zapravo i bogoslova. Kroz akcije u župama, gdje se predstavljaju vaši bogoslovi, uključeni su zapravo i pozvani vjernici da na neki način karitativno djeluju prema Sjemeništu. To znači da se evo prikupljaju i određene donacije za vaš rad. To je pozitivno, to je dobro, to je zapravo sad i u tijeku. Svakako to je i u tijeku u nekim župama. Prije stari se sjećaju da su bogoslovna Sjemeništa kao i samostani časnih sestara živjeli zapravo darova vjernika i to darova u naturi. Skupljalo se konkretno je li hrana kao takova, danas manje hrana, ali hvala Bogu također i potrebštine u hrani, pri čemu je taj materijalni vid iznimno bitan za održanje kuća poput naših. Uvijek je ta tematika je li pomalo i osjetljiva i mi moramo i trebamo biti transparentni i u crkvi, to jesmo. Je li vezano uz taj vid potrošnje sredstava uz crkve koji su ogromni objekti, bilo novi, bilo stariji, koji iziskuju strahovito puno je li održavanja. Mi ih isto tamo imamo, starih zgrada. Pored nas je dom za stare umirovljene svećenike. Nadalje, tu je takozvani biskupski dvor i mi kao Bogoslovno Sjemenište svaki dan na obrocima je nekakvih 60-70 jeli ljudi, živih ljudi koji trebaju imati doručak, ručak i večeru. Dakle, sav taj vid kao takav uzdržavanja jedne kuće koja
pod nekim materijalnim vidom ništa ne privređuje, iziskuje tu dimenziju pomoći. Valja reći to da je u crkvi organiziran takav sustav da župnici, dakle reći otvoreno i iskreno, na jedan obvezatan način surađuju i daju priloge, ne tek svoje, nego i župske, i tu župljani su također isto aktivni, jeli za bogoslovno sjemenište gdje postoji stavka uzdržavanje bogoslovnog sjemeništa. Nije župnima jednostavno i to valja imati na umu. Ja im se ovim putem i zahvaljujem. Jeli, još jednom dio onog, nazovimo ga, jeli, da bude lakše shvatiti crkvenog poreza koji župnici moraju skupljati sa župa, a nije ni malo lagano jer je puno svijeta otišlo. Taj dio toga ide i za bogoslovno sjemenište. Kažem još jednom iskrena hvala župnicima, te dodatno jeli od njih, pa mogu reći jedna vrlina i krepost, da još uz to pozivaju nas i na takozvane i druge akcije. Tako, a vjera bez djela je mrtva, naravno. Upravo to. Bili ste i sami bogoslov. Kako je o razmišljaju svoj poziv vide sadašnji bogoslovi, a kako ste gledali vi i vaša generacija u to vrijeme kad ste postali svećeni? Pa već naznačih onim pojmom postmoderne, koje da pače u moje vrijeme prije nekakvih 20-ak godina, 19, kako sam zaređen, 20, 25, dok sam bio u formaciji, vrijeme je bilo sigurno slično, isto tako i različito. Naime, bilo je postojanije u nekakvom, može čovjek reći, obiteljskom smislu. Postojanije, da, iako je to također poratno vrijeme, pa i ovdje kod nas u Slavoniji uspostavljalo se ponovno ova dimenzija i u kulturi, i onog nacionalnog, i vjerničkog uopće. Tako da je postojalo jedno oduševljenje, zasigurno. Međutim, sad je sve to na neki način splasnulo. Splasnulo općom situacijom, iseljavanjem, razočaranjem u politiku, ekonomiju, djelomično i u crkvu. I utoliko je na takav način jeli, vrijeme je drugačije, a pogotovo ono što volim reći, s čime su suočeni mladi ljudi, jest jedna mas medijalizacija i digitalizacija. To znači ili društvene mreže, internet je u tom pogledu učinio svoje. Volim praviti usporedbu, internet je slično kao i sloboda. Ono najbolje, ali često najlošije u nama i s nama. Poanta je dakle kako razlikovati upotrebu od zloupotrebe i samim time je li internet je na taj način internet. Mislim na mass medije kao takove, a onda posebno je li internet i društvene mreže na svoj način učinio život, ne govorim ništa novo, užurbanim, promjenjivijim, variabilnim, evo ne znam koji bih izraz donio, i samim time na mlade ljude i poziv. Imate u sve dužnosti evo i koliko vremena za filozofiju, što jest vaše primarno znanstveno područje. I zašto je filozofija bitna za razumijevanje teologije? Kakav je zapravo odnos filozofije i vjere? Nekako na prvu ide uz to, ali ne ide. A zapravo i na poveznica. Da, poveznica i tekako, ne samo uz teologiju i vjeru, nego zapravo život kao takav. Filozofija je najstarija znanost. U nekakvom sportskom smislu ona se uspoređuje sa atletikom, svojevrsna kraljica znanosti iz koje su se sve znanosti dalje jednostavno razvijale. Bilo da se radilo o filozofiji života, filozofiji prirode, socijalnoj filozofiji od starih Grka ili pak istočnjačkih filozofija. U tom pogledu filozofija je znanost koju bi trebalo, ako se njome želi istinski i ozbiljno baviti, studirati. Da bi se moglo na način ili filozofije pisati, objavljivati i tumačiti. U kojem smislu ona pomaže teologiji? Pa ako krenemo u povijest, teologija se razvijela u ondašnjem antičkom miljeu, propovijedanje samo Pavlovo i Petrovo. Oni su krenuli prema Rimu, prvotno, iz same onog konteksta Male Azije, Grčke, prema Rimu. Dva su osnovna jezika tad bila, ponajprije izuzev hebrejskog i aramejskog, to su bili grčki i latinski, klasični jezikci na kojima su se donosile prve teološke dogme, ali u jednom filozofskom ruhu, pojma osobe, istobitnosti, pojma božanstva kao takovog, sve to trebalo na neki način izraziti i u prvim vremenima crkve to je filozofsko promišljanje i više nego očito. Danas se radi upravo o shvaćanju svijeta na jedan kršćanski način. Osim što smo u teologiji, mi se u isto vrijeme nalazimo i u filozofiji. Samim time čim promišljamo, tako reći, na jedan racionalan, logični i sustavan način, mi postajemo svojevrsni filozofi. Ako dalje promišljamo iz jedne pozicije, to je svjetonazor na koji imamo pravo, ma kakav on bio, samim time
tu filozofiju oplemenjujemo i svojim vlastitim svjetonazorom, vlastitim uvjerenjem. Poanta je upravo, rekao bih, u tom dijalogiziranju, istinskom i zdravom polemiziranju koje mora biti izuzeto od svake vrste sukoba, nečasnih argumenata i slično, nego zaustavljajući se isključivo i samo upravo na onom jeli dijaloškom, partnerskom, pa rekao bih i istinosnom smislu. Znači, u drugoj strani, koja se ne slaže s mojim uvjerenjima, pokušati naći zrnca, kao tako uzeti obzir, ali svakako ostajući postojan u svojem uvjerenju, postojan, neisključiv, neradikalan, kojem, dakle, ljudskom i kršćanskom, ako se definiramo kao kršćani. Kako ste se vi zapravo zaljubili u filozofiju? Evo, mnogi danas mladi će reći kako je filozofija teoretski prezahtjevna, kako je puno, dakle, teorije, puno je, dakle, opterećujuća, opsežna. Nerazumljiva, abstraktna. Da, da. Što je to što vas je privuklo da se odlučite za to? Zapravo, niti sam čovjek nije mogao znati za filozofiju. Prvo se zaljubi možda više u književnost kao tako, jeli, samim time u taj vid različitih pogleda na život. Na ono što život, bilo u individualnom, bilo u opće društvenom i socijalnom smislu, sačinjava. Zatim zapravo to studirate na teologiji, otkrivate od svojih profesora, iščitavate tekstove koji vam sami daju odgovore na svoje vrsna pitanja, temeljno pitanje smisla. Bez ikakve patetike, bez ikakve metafizike, primjerice, suočavanje s pitanjem zla u svijetu. Odakle i zašto zlo? Samim time povezivanje s teologijom i pitanjem postojanja dobrog Boga u odnosu na zlo. A to je inače jedan od temeljnih uzroka ateizma, gdje se ljudi ne mogu pomiriti uzevši svakodnevne živote kad očevi, majke izgube dijete ili slično, kad se nekom dogodi bilo koji oblik nesreće, tada zapravo ili tone još veće beznađe ili se okreće Bogu. U tom pogledu i samim time velim pitanje smisla je nešto što se u ovom slučaju posebno primjerice u egzistencijalnoj filozofiji tumači, bavi, a to je pitanje primjerice od Drugog svjetskog rata i holokausta, te katastrofe koja je zadesila samo čovječanstvo i samu Europu. Nadalje, pitanje, kako rekoh, etike i dobra, pitanje naše spoznaje, na koji način mi stvaramo stavove, da li je pri tome temeljni vid ili uvjet okolina u kojoj smo odrasli ili ipak nešto što je nama ili u nama usađeno. Da li govorimo mi to iz sebe ili to netko drugi govori o nama? Ili zapravo kroz nas, oprostite. Sve su to pitanja koje uistinu razmatra filozofija, zatim filozofija jezika. Jedno također strahovito široko područje, primjerice svi oblici često sukoba opet na onoj individualnoj razini nastaju zbog nerazumijevanja onog o čemu zapravo govorimo, pa onda se ispričavamo jednim drugima, nisam te shvatio, oprosti i slično, jeli, da nismo ni upoznali meritum stvari. Dakle, kako naše pojmove, da se tako filozofski uobličim, izražavamo ili smještamo u riječi. Time se svim bavi, jeli, filozofija. U tom smislu, kad me pitate kako sam se odlučio, jeli, pa zapravo čitanjem i iščitavanjem, da nije bila filozofija, jest teologija, onim krucijalnim, rekao bih, dubokim, istinskim pitanjima, pri čemu mi i pomaže često u onom što nazivamo pastoral. Tumačenje riječ Božje, svakako to ne smije, ne može biti nikako predavanje, nego navještaj riječi Božje, ali analiziranje, jeli, ono što bismo rekli, samljet riječ Božju, da bi ona bila probavljiva i plodonosna za vjernike. Kako vam se čine ove knjige što Papa Franjo svako toliko izdaje? Evo, nedavno izašla i najnovija, Majka Marija, tako. Gdje razlučuje dok svaku riječ molitve, Zdravo Marija, ili ne znam, Oče naša. Isto kroz jedan i teološki, ali i jedan filozofski način, sve bi se reći. Postavljam da ima, da je inspirativno. Apsolutno, tako je, tako je. Pontifikat Pape Franje jest jedno osvježenje za samu crkvu. Bez obzira koliko god to ovdje bilo običajno za reći, kad me pitate vezano za enciklike, to valja isto reći, ovdje nastupam kao teolog, iza toga stoji jedan gremi ljudi, stoje teolozi. Teolozi jedne, možemo reći, provenijencije. Ja to u filozofiji tumačim, postoje različite, tako reći, i teološke škole koje su pravovjerne, ali daju ovaj ili onaj pečat na jednu ili drugu temu. Ovo što ste spomenuli vezano, primjerice, uz Očenaš, vezano uz Blaženu Djevicu Mariju, ta jedna suptilna analiza, jeli, ili ono što mi u filozofiji nazivamo analitika, je nešto ključno. Naime, ako nismo sposobni razlikovati, nismo sposobni niti prosuđivati,
Prvotno što se trebamo suočiti jest ispravno razlikovanje stvari, ne miješanje. Analiza, zatim sinteza, opet filozofije malo. U tom pogledu, volio bih da imam više vremena, zaista su tekstovi inspirativni, definitivno usmjereni na ono što nazivamo je li socijalni element. Nije to tek puki karitas, puka etika, nego jedna specifična antropologija. Antropologija koja zadire u dubinu. To se tek sad otkriva. Jedna širina, odnos, također pitanje koje je već naznačio Papa Ivan Pavao II, nastavio Benedikta Franjo, dodatno je li, tako reći, predstavio, jesu ekološka problematika kao takova, s kojom crkva pristupa sa velikom ozbiljnošću. Ali velim, ta dimenzija prije svega čovjeka kojeg se stavlja uvijek i iznova u središte, dimenzija žrtve, u bilo kojem pogledu, je li uz koji crkva pristaje i jest. I za kraj, poruka gledateljima u kontekstu evo, činjenice kako pričati o Bogu, govoriti o vjeri, govoriti o onome što smo s vjerom iskusili u našem životu, tu smo nekako još bojažljivi i prestrašeni. Hrabrost, zato daje Duh Sveti, pa gdje ćemo pronaći duha hrabrosti, duha branitelja? Duha hrabrosti, odnosno duha branitelja, rekao bih, pronaći ćemo u redovitom crkvenom smislu, to jest redovitom crkvenom putu, to su svete mise, bilo svakodnevne, bilo nedjelje. Nisam ništa novo rekao, nego otkrivam ono temeljno. Bez nekog pretjeranog zahtjeva, traženja, sve nalazimo upravo u ishodištu crkvenog života, a to je sveta misa na jednoj strani i to je sveta ispovjed na drugoj strani. Ono što možda ovdje nismo spomenuli, evo za kraj, također simbol silaska Duha Svetog jest polaganje ruku. Često vjernici u svojevrsnom zahtjevu, rekao bih, težini problema života traže od svećenika da polažu ruke. Naime, mi kad prisustvujemo svetoj ispovjedi, svećenik diže ruku, on je samim time i polaže. Mi vjerujemo na taj način da silazi Duh Sveti. Ili u svetoj misi, promotrimo dobro, kod najsvetijeg čina, te iste mise, euharistije, posvetne molitve na darovima, polažu se ruke. Samim time svi dionici euharistijskog slavlja postaju posvećeni. Posvećeni je li jasno blagoslovom, ali time što pristupaju tim istim darovima Duha Svetoga, Duha hrabrosti, Duha mudrosti, Duha savjeta, Duha istine, naći ćemo upravo u sakramentima crkve. Tako reći, prepuštajući se na nedjeljnoj svetoj misi, čuvši lijepu propovijed, pričestivši se, a ako treba prethodno i ispovjedivši, upravo što drugo mi bivamo nego nositelji Duha Svetoga bez kakvih drugih potreba i načina traženja. To crkva vjeruje da je tu duh prisutan. Možemo li duha prepoznati i izvan crkvenih prostora? Apsolutno, da. Pa mi ga nosimo na taj način, darovi Duha Svetoga. Kad god osoba nastupa, pazite, u onom psihološkom smislu što nazivamo ekvilibri, uravnoteženost, ona je nositelj Duha Svetoga. Kad se osoba zalaže za onog koji je marginaliziran, kad imamo hrabrost istupiti, reći svoj stav u kršćanskom pogledu, mi svjedočimo Duha Svetoga. Konačno, kada jeli pomažemo uopće ili bilo koji na bilo koji drugi način moralno djelujemo, mi predstavljamo Duha Svetoga. Tu, tako reći, Božiju silu koja djeluje kroz nas. Mi joj se prepuštamo i na taj način bivamo dionici Duha Svetoga. Djela ljubavi, znači. Djela ljubavi. Upravo to. Što reći, evo, nego hvala vam što ste s nama podijelili radosnu vijest, što ste nam zapravo približili malo evo, filozofiju u teologiji i što ste nas ojačali u vjeri. Hvala vama i nadam se ne pretjerano da sam unio filozofiju u teologiju, da pače, odnosno i u vjeru. Bilo bi nam drago da imamo više vremena pa da još malo u neke detalje uđemo, ali evo vjerujem da će biti još prilike. Doćete i dalje rado dolaziti u vaš inače rodni Slavonski Brod, tako. Naš gost inače prečasni Radić je Brođanin, jel tako? Pa u toliko još veća čast što ste nam došli zapravo tu među svoje. Upravo to, hvala vam lijepo. Tako je, Slavonski Brod volim. Volio bih da mogu više i češće dolaziti. Kao malen se zapravo preselio samo s 5 godina, tako da ga na taj način držim u istinu svojim. Tu sam odrastao, je li uočio prve znakove, tako reći, života, prijatelje, školovanje, tako da na taj način u istinu volim Slavonski Brod. I dobili poziv. I dobio poziv, tako je. Hvala lijepa. Hvala vama. Poštovani gledatelji, s nama je bio prečasni dr. Stjepan Radić, profesor na Đakovačkom KBF-u i rektor Bogoslovnog sjemeništa. Hvala vam što nam je donio radosnu vijest koju neka vas prati i naredni tjedan.
do sljedeće nedjelje. Lijep vam pozdrav. Doviđenja.